Pozdrav ekipa Hajduka. Danas imamo vijest koja će vas šokirati, nešto što nitko nije očekivao i što je sve ostavilo bez teksta. Znate li da je naš voljeni Hajduk bio spreman dovesti veliko pojačanje? Da, pričamo o igraču Beljo, onom kojeg su svi pratili. Ali prijatelji moji, pripremite se jer vijest je šokantna. Beljo, bivši igrač Osijeka, napravio je zapažen transfer u Augsburg za 3 milijuna eura u siječnju prošle godine. U svojoj prvoj sezoni uspio je ostvariti solidnu minutažu i postigao je 3 gola, ali nažalost, prošle sezone njegova je minutaža znatno smanjena. To ga je ostavilo izvan popisa Dalića za Euro, što je bio veliki udarac za njegovu karijeru. S obzirom na tu situaciju, Beljo je shvatio da mu je potrebna nova prilika, bilo kroz definitivni transfer ili posudbu. I tu je došao interes Hajduka. Naš klub, zajedno s Dinamom, predstavio je vrlo povoljne ponude za dovođenje Belje. Financijske ponude Hajduka bile su izuzetno konkurentne, a klub je pokazao veliku želju da igrača dovede u svoj sastav. Sve je upućivalo na to da će Beljo doći u Hajduk kako bi zablistao na našim terenima i pomogao našem timu da osvoji nove titule. Ali, u zadnji čas, dogodilo se neočekivano. Beljo je odlučio odbiti ponude Hajduka i Dinama i odabrati igranje za Rapid Beč. Da, dobro ste čuli. Iako su financijske ponude bile povoljnije, i s prilikom da se istakne u jednom od najvećih klubova u Hrvatskoj, Beljo je odabrao drugi put. Odlučio je prihvatiti ponudu Rapida iz Beča, koja se na kraju pokazala najprikladnijom za njega, posebno jer Rapid ima pravo otkupiti njegov ugovor s Augsburgom, koji traje do 2027. Ova odluka ostavila je cijelu navijačku zajednicu Hajduka u šoku. Na kraju krajeva, očekivali smo da će Beljo biti veliko pojačanje sezone, igrač koji bi mogao napraviti razliku u našem timu. Ali odlučio je krenuti drugim putem. Sada želimo čuti vaše mišljenje. Što mislite o Beljinoj odluci? Je li napravio pravi izbor? Trebao je prihvatiti ponudu Hajduka? Ostavite svoj komentar dolje. A ako želite biti u tijeku sa svim novostima o Hajduku, pretplatite se na kanal, uključite zvonce da ne propustite nijedan video i podijelite ovu bombastičnu vijest sa svim svojim prijateljima. Vidimo se u sljedećem videu i nastavimo navijati za naš Hajduk. Do sljedećeg puta.